Assalamu alaikum, dragi učenici. Dobrodošli na sat islamskog vjeronauka. Naša današnja tema je sve vremenost Kur'ana. Sve je sklono promjenama. Kur'an koji je objavljen prije skoro 15 stoljeća ostaje nepromjenjiv do sudnjega dana. S druge strane, nema teme o kojoj Kur'an ne govori i nema pitanja na koje Kur'an ne daje odgovor. Nadam se da će vam sadržaj naše današnje video lekcije biti koristan i zanimljiv. Ja sam Hidajet Hasanović, danas ću biti vaš vjeroučitelj. Nakon ove lekcije moći ćete uočiti značaj Kur'ana kao Božje objave, potaknuti razmišljanje o Kur'anu kao univerzalnoj poruci, prepoznati Kur'an kao vječnu Božju uputu čovječanstva. Uzvišeni Allah Črlšanuhu u nama poznatoj suri Al-Asr vrijeme kaže Bismillahirrahmanirrahim Val-Asr Innal insana lafi khusr Illa alladina amanu wa amilu salihati Wata wa sawbil haqqi Wata wa sawbil sabr Sadakallahu al-azim Tako mi vremena čovjek je zaista na gubitku osim onih koji vjeruju, čine dobra djela, jedni drugima preporučuju istinu i jedni drugima preporučuju strpljenje. Zašto se Bog kune vremenom i kada je čovjek na gubitku? Svi imamo svoj početak. Znamo datum, mjesec i godinu rođenja. Tko nam je odredio spol, izgled i vrijeme kada ćemo se roditi? Razmišljamo li o početku i kraju svega što je živo i neživo? Sjetimo se, tijekom povijesti čovječanstva postojali su mnogi gradovi i države, zakoni i narodi koji su nestali. Svi zakoni su skloni promjenama, jer su potekli iz ljudskog razuma koji je sklon greškama. Nema zakona i pravila koji je opstao preko 1400 godina. Kur'an kao pravilo življenja čovjeka ostao je i ostaje do sudnjeg dana nepromjenjiv. Život nam nameće različite situacije. Isto tako, nema životne situacije i stanja o kojem Kur'an ne govori i kojemu ne nudi odgovor. Uzvišeni Bog u Kur'anu kaže On, Kur'an, je vjernicima uputstvo i lijek. Kur'an je zaista sigurni i djelotvorni lijek za svaki problem ako ga vjernik u istinu uzme kao svjetionik po kojem se nedvojbeno orijentira u svom životu i ispravno razmišlja o njegovim značenjima. Dalje uzvišeni Bog kaže kako oni ne razmisle o Kur'anu ili su im na srcima katanci. Zar nije običaj današnjem mladom čovjeku obavljati određene i badete ili svakodnevne životne obaveze osjećajući veliku lijenost, iako smo svjesni njihove obaveznosti i nagrade. Pa se dalje u Kur'anu kaže, o vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? Kur'anski ajet koji nas ponovo vraća da budemo odgovorni i marljivi u svakom segmentu svog života čovjek ima strast. Islam nije protiv udovoljenja strastima, ali su ograničena granicama koje ne smijemo prelaziti. U Kur'anu se kaže i nikako ne gledaj dugo ljepote ovoga svijeta koje mi kao užitak raznim sortama nevjernika pružamo, da ih time na kušnju stavimo, ta nagrada gospodara tvoga je bolja i vječna. Sigurno nam se desila svađa u obitelji ili među prijateljima. Razmislimo, uzvraćamo listom mjerom kod prepirke ili se sjetimo kur'anskog ajeta u kojem se kaže: "I kad bi ti pružio ruku svoju prema meni da me ubiješ, ja ne bih pružio svoju prema tebi da te ubijem, jer ja se bojim Allaha, gospodara svjetova." I drugi ajet i koji, kada ih ko rasrdi, opraštaju. Kada griješimo, logičan slijed je da se kajemo, ali nam se dešava da nam se stanje ne popravlja. Jesmo li iskreno napustili grije kojim se nećemo vratiti? Zašto bi vas Allah kažnjavao ako budete zahvaljivali i vjerovali? Allah je blagodaran i sveznajući. Gospodar vaš dobro zna šta je u dušama vašim. Ako budete poslušni, pa Allah će doista oprostiti onima koji se kaju. Reci: O robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti. On doista mnogo prašta i on je milostiv. Koliko smo dali priliku sebi da se Kur'anu približimo? Koliko dnevno provedemo vremena u besposlici gledajući u suvremene uređaje? Kur'anski ajet glasi, reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Samo oni koji pameti imaju, pouku primaju. Moramo biti svjesni da Bog sve vidi, čuje i zna. U školama se bilježi naše ponašanje i znanje. Na poslu se bilježi naš rad i na temelju toga poslodavac ga vrednuje. Isto tako, trebamo biti svjesni da nas stvoritelj vidi i da meleci bilježe naše ponašanje i dijela na ovome svijetu. Pa kuranski ajet glasi i knjiga će biti postavljena i vidjet ćete grešnike prestravljene zbog onoga što je u njoj teško nama govorit će kakva je ovo knjiga, ni mali, ni veliki grijeh nije propustila, sve je nabrojala i naći će upisano ono što su radili. Čovjek sve češće zapada u depresivna stanja, razočara se i rastuži kada ga nedaća zadesi. Pa Kur'an navodi, mi dobro znamo da ti je teško u duši zbog onoga što oni govore. Zato veličaj gospodara svoga i hvali ga i molitvu obavljaj. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjemu danu ćemo ga slijepa oživjeti. Gospodaru moj, reći će, zašto si me slijepa oživio kada sam vid imao? Evo zašto, reći će on, dokazi naši su ti dolazili, ali si ih zaboravljao pa ćeš danas ti isto tako biti zaboravljen Jesmo li svjesni kuranskog ajeta Sve što je na zemlji prolazno je ostaje samo gospodar tvoj veličanstveni i plemeniti pravi i iskreni vjernik ničega se neće bojati i ni za čim neće tugovati Ispravno razmišljanje o Kur'anu i postupanje po njemu vodi nas do sreće i zadovoljstva na oba svijeta cjelokupan život jednog muslimana sukladan je kurani kerimu podsjetimo se jednog detalja iz našeg svakodnevnog života svaki musliman pred spavanje trebao bi uzeti abdest očistiti se obući čistu odjeću leći na čistu posteljinu i proučiti zikr sjećanje na Allaha onako kako je poslanik Ali preporučio, kada bi legao u postelju, sakupio bi ruke i proučio, pušući u njih, kul hu Allahu ehad, tri puta, kul e'udhu bi rabbi felek i kul e'udhu bi rabbi nas jednom, a onda bi rukama potrao po svome tijelu, počevši od glave i lica, pa sve dokle bi mogao doprijeti. Dalje poslanik Alei Selam preporuča, kada legneš u postelju prije nego zaspiš, prouči ajatul kursiju, Allah će ti odrediti čuvara da ti se šeitan ne približi tijekom noći, sve do sabaha. Za ovu našu video lekciju odabrali smo suru El Asr kao moto naše video lekcije. Sura glasi, tako mi vremena, čovjek je zaista na gubitku. Osim onih koji vjeruju, čine je dobra djela, jedni drugima preporučuju istinu i jedni drugima preporučuju strpljenje. Izdvojite i vi jednu suru koju znate na pamet, pronađite prijevod značenja i pokušajte pojasniti zašto ste baš tu suru odabrali i zašto vam se ona najviše sviđa. Koliko kuranskih sura znamo na pamet, pronađimo njihov prijevod i pročitajmo. Pronađimo također i nazive svih 114 sura i prema nazivima sura možemo li pojasniti o čemu zapravo sve Kur'an govori. Dragi učenici, vjerujem da smo vas potaknuli na razmišljanje o Kur'anu kao Božjoj objavi, o Kur'anu koji traje i koji će trajati sve do sudnjega dana kao uputa i lijek za svakoga. Hvala vam na pozornosti i vidimo se u našoj narednoj video lekciji iz islamskog vjeronauka. Esselamu alaikum.